Plaća i posao ne brinu studente Zagrebačkog FER-a, do posla dolaze još na fakultetu, a na danima otvorenih vrata jednog od najpoželjnijih fakulteta sreli smo i desetogodišnjake koji ga žele studirati. Kako pametno štedjeti učili su osnovnoškolci u pametnoj kuhinji Zagrebačkog FER-a. Pametna je kuhinja iz razloga što svaki uređaj se može spojiti na internet i svaki ga korisnik može koristiti preko interneta te ga isključiti u potrebnim trenucima za uštetu energije. Izračunali smo da zapravo za kafe aparat koji inače tijekom noći ne mora raditi jer niko ne pije kavu tijekom noći, ako bismo ga gasili tijekom noći mogli bismo uštedjeti oko 700 kuna godišnje. Hodnike Zagrebačkog fakulteta elektrotehnike i računarstva dobro poznaju već i petaši. Vidimo da osnovnoškolci koji dolaze ovdje na FER imaju puno više pitanja i puno više ih zanimaju stvari nego srednjoškolci. Osnovnoškolcima se u sklopu radar projekta na FER-u i MIOC-u približavaju matematika, fizika, informatika. Imali smo taj simulator nuklearne elektrane, nakon toga smo imali malu hidroelektranu, to nije simulator, to je prava hidroelektrana, ali ja njom nisam upravljao, nažalost, i sve sam u te bilo jako zanimljivo. Pa tako Teslinom transformator uče iz prve ruke. Rješavamo matematičke i logičke zadatke i malo razgledavamo fakultet. Zato već 11 godina znaju što žele. 15. gimnaziju, odnosno MIOC. Pa kako već znaš sad? Zato što jako volim matematiku, koristim i za razne poslove i u budućnosti onda ćeš moći puno znati i zarađivati dosta novaca i imati lijep život. Super mi je kako znam kakav će mi biti, nadam se, budući fakultet. Na FER svake godine stiže 650 brucoša i to onih najboljih. Naši studenti u principu ne traže posao, posao traže njih. Za vrijeme studiranja nađu nekakav svoj angažman, dakle što se toga tiče nema problema danas, a perspektiva govori da neće biti ni u budućnosti. A interes za STEM područje raste, a gotovo 40% svih STEM diploma stiže u ženske ruke, što je više od europskog prosjeka. Zato što je FER, po mom mišljenju, jedan od najkvalitetnijih fakulteta u Hrvatskoj za ovo područje. Ne čudi zato da kada znanstvenici otvore svoja vrata, znanost se može približiti baš svakome.